Evo, gospodine Kopljar, sve je gotovo. Za vaš se automobil sljedećih 12 mjeseci brine Croatia osiguranje. Mogu vam reći da ne pamtim ovako brzu uslugu. I ne zaboravite europsko izvješće o nezgodi. A čemu to služi? Policiju treba zvati samo ako ima ozlijeđenih ili ako drugi vozač odbija surađivati. No, ako je ikako moguće, trebalo bi na mjestu nesreće samo popuniti ovo izvješće. Svaki vozač popunjava svoju kolonu. I šta onda? Recimo da vi očigledno niste krivi za sudar. S ovim potpisanim dokumentom javite se osiguravatelju vozača koji je skrivio sudar, napravite procjenu štete i popravak može početi. I zapamtite, obrazac je univerzalan u cijeloj Europi. Moram li još to znati o sudaru? Ako se sudarite sa strancem, svakako uzmite kopiju njegove zelene karte. Pamtim, hvala na savjetu. Evo vam još jedan, ako ste u nedoumici, obavezno nas nazovite.